Još jedno prekrasno jutro pred nama, vraćamo se Sljemenskim crticama, nalazimo se na donjoj stanici Sljemenske gondole, odnosno Sljemenske žičare. Ovo ogromno zdanje, kao što vidite, radi normalno, ali krije u sebi i neke tajne koje, eto, do sad vjerojatno niste znali. Sama dvorana skriva u sebi jednu od najmodernijih dvorana za sportsko penjanje, koja je čak izgrađena na olimpijskim normama, dakle za pripremanje u sportskom penjanju. Nažalost, niti nakon 2 godine od kada je izgrađena dvorana, ista nije puštena u funkciju, odnosno nije predana onima kojima bi zapravo i trebala ta dvorana biti, dakle sportskim penjačima i građanima grada Zagreba koji se bave sportskim penjanjem. Drugi problem koji će se pojaviti nakon što se i ako se jednog dana skijaške karte objedine za Sljemensku gondolu i Sljemenske skijaške žičare je ovaj parking. On je definitivno podkapacitiran i sigurno neće zadovoljiti potrebe skijaša ako svi krenu gore na skijanje sa žičarom. Dakle, tu će trebati opet nekakva intervencija na koji način izvesti da skijaši zapravo parkiraju vozila na donjoj stanici. Sama gondola ima u sebi parking, naravno koji se i naplaćuje. Možda spuštanjem cijene tog parkinga, odnosno garaže, na nekakvu prihvatljivu dnevnu tarifu olakša i promet, odnosno parkiranje oko Sljemenske žičare. Evo, dok naša žičara vozi prema gore prve skijaše jutarnje, mi se nalazimo na jednom od sljemenskih odmorišta ili Hidikovaca, koje je nastao nakon oluje Teodor. Nešto je malo uređena, ali zapravo ovakvih pozicija bi trebalo na Medvednici biti više, da budu uređene u funkciji. Nažalost, ovdje vidimo i dobar dio šume koji je nastradao što u oluji, što sječom. Svi znamo i boli nas zapravo kada se na Medvednici vrši dovršni sjek koji je prema šumarskim nekakvim standardima normalna stvar, ali prema nekako turističkim, rekreativnim i našim razmišljanjima mislimo da u parku prirode nije mjesto gdje se vrši takva sječa. Ovo je naša Sljemenska cesta koja nas vodi do skijališta i do drugih objekata na Medvednici, što se često zanemaruje. Iako niste znali, trenutačno se planira obnova koja je potrebna, dapače, svi smo za to, ali modalitet na koji način se planira je zapravo izuzetno loš za sve dionike na Medvednici, naročito za ugostiteljske objekte, plenarske objekte i svi one objekte koji zapravo žive od prometa, dakle ne planinara, nego i od prometa ostalih subjekata, odnosno korisnika Medvednice. Cesta bi se trebala zatvoriti na više mjeseci, to u potpunosti, dakle bez autobusa, bez bilo kakvog prometa u smjeru prema željezničaru i jaslicama, takozvanima. Dakle, jedan veliki problem će nastati za plenarske domove i sve korisnike poput Tomislavca ili Snježne kraljice koji imaju nekakve grupe, vjenčanja, predavanja. Njima će se odrezati mogućnost komercijalnog funkcioniranja i zapravo dovodi se do propadanja tih objekata. Na koji način će to riješiti grad ne znamo. Za sada je uobičajena situacija da
treba promet preusmjeriti preko Zagorja, što naravno nije alternativa svima onima korisnicima koji koriste Medvednicu, jer jasno milion ljudi se nalazi sa strane Zagreba i oni koji žele gore organizirati nešto, žele doći što kraćom putanjom. Naš predlog je zapravo, ako se već cesta mora zatvarati, a jasno treba ju obnoviti, da se onda napravi eventualno drugi smjer, dakle preko Šestina, pa nek ide na izmjenice 1 sat gore, 1 sat dole, uz nekakvu regulativu, jasno, semaforima ili prometnim redarstvom. Postoje alternativni pravci koji jesu Markuševački makadam, ali jasno to je za osobna vozila koja ipak imaju nekakve povišene standarde i mogućnost kretanja po makadamu. Jedna od rijetkih osobitosti sljemenskog skijališta je ta po čemu se raspoznajemo kada dođete kući. Skijaši koji dolaze sa Sljemena uglavnom dolaze blatnih pancerica, dakle ovi pristupni putevi koji su od parkinga do samog skijališta su svi u blatu. Neuređeni, neasfaltirani ili barem pošljunčani ako ništa drugo. Samo gradilište Sljeme ostavilo je, odnosno gradilište Sljemenske godine ostavilo je kaos iza sebe, apsolutno ništa nije uređeno. A vidimo zapravo i da naši sljemenski objekti nisu reprezentativni u ovom izdanju. Pa ima tu svega lijepih dodataka na dogradnji. Potreba za smještajem ljudi i restoranima je velika i naravno ugostitelji pokušavaju napraviti sve što mogu da se omogući ljudima kratak odmor, pauza u njihovim objektima na toplome. Nažalost, nekad davno smo imali u gradu i u arhitekturi nekakav odbor za lijepo, pa na neki način bi trebalo uklopiti ove lijepe drvene sljemenske objekte, žičaru i cijeli okoliš. Sam vrh Sljeme, složit će se mnogi, izgleda pomalo kaotično. Sljemenska žičara propustila je zapravo objediniti sve objekte na samom vrhu i u sklopu žičare napraviti reprezentativan restoran, odlagalište za opremu, spremišta za klubove, skijaške i sl. Danas imamo na samom vrhu vidikovac koji služi svojoj svrsi jer zaista daje školama skijanja i ljudima onaj preko potrebni objekt za prehranu i opremu, ali zapravo je to promašen slučaj jer smo nagrdili sami vrh. Trebalo je u ovom sklopu ovog objekta same žičare napraviti i restoran i sve prostore za klubove i škole skijanja. Danas na vrhu niču razne kućice iz prijeke potrebe. Skijaši, klubovi, škole skijanja jednostavno nemaju mjesta gdje bi ostavili stvari za djecu i tijekom sezone ovdje se pojavi hrpa nekakvih objekata. Neki su montažni, neki su stalni koji služe u tu svrhu. A zapravo samo Sljeme se time nagrđuje i ne izgleda kako treba, nije reprezentativno. Nakon valjda više od 20-30 godina Sljemenski toranj bi trebao konačno dobiti i funkciju panoramskog vidikovca i restorana. Navodno je koncesija potpisana, odnosno pred potpisom i možemo očekivati vjerojatno
u ovoj ili početkom iduće godine da će i posjetitelji dobiti jednu zaista posebnu atrakciju i moći će se ući u ovaj toranj Odašiljača i veza. Dakle, moći ćemo zaista dodati jednu turističku znamenitost na kartu Zagreba, a vjerujem da će i dobar dio turista iskoristiti priliku da dođe na ovaj Vidikovac.